Nekadašnji kino Mosor, a danas društveni centar, otvorit će svoja vrata 6. travnja za veliki humanitarni koncert pjesmom za male anđele. Dragica Kopjer, predsjednica udruge Plavi anđeo, nada se velikom odazivu ljudi na ovaj predblagdanski koncert. Udruga Plavi anđeo priprema humanitarni koncert pjesmom za male anđele. Moram naglasiti u suradnji sa udrugom plesača Bandoleras i Centar za kulturu, za promicanje kulture TOP. Priprema koncert gdje će isključivo sad prihod ići za siromašnu obitelj Zahirović. Iako su predrasude o Romima učestale, Dragica nastoji kroz svoju udrugu pomoći građanima koji u 21. stoljeću žive na samom rubu. Na koncertu će nastupiti brojni mladi izvođači. Izvođači su Zoran Mišić sa svojim bendom, Bojan Jambrošić, Barbara Dautović, Sara Knežević, grupa Center of Gravity, Tribal Jam orkestra, to je bubnjarski orkestar koji će pratiti Fire Show, nastupaju Fire Girls, plesni klub Megablast i udruga plesača Bandoleras. Ulaznice se prodaju po cijeni od 50 kuna, a možete ih nabaviti preko udruge. U predvorju kina Mosor će biti postavljeni i štandovi na kojima će se prodavati suveniri. Iako se sada tek uređuje, prostor kina će biti spreman do koncerta. U udruzi pripremaju i novi projekt pomoći siromašnim samohranim majkama i njihovoj djeci. Udruga Plavi anđeo ima taj novi projekat za samohrane majke, odnosno za djecu samohranih majki, pomoć djeci. Isto tako i pomoć djeci višečlanih obitelji za koja radimo po uzoru projekta u afričkim zemljama, po uzoru kumstva, pa tako i u Hrvatskoj kao kumstva djeci. Već su se neke obitelji javile u udrugu, a pozivaju se i svi oni koji žele pomoći na bilo koji način da se uključe u ovaj plemeniti projekt.